Na lokalitetu Grabovac, općina Gračanica, u blizini magistralnog puta Doboj Tuzla i neposrednoj blizini više stambenih i poslovnih objekata počelo je deminiranje. Mi procjenjujemo da je dosta površine sumnjive koja je bila u centru naselja, gdje ljudi žive i rade, eliminisano. Već dolazimo u neka područja koja su van naseljenih mjesta, što govori da smo onaj dio u samom naseljima eliminisali. Ovaj dio, jedan sumnjiv zadatak koji je ostao blizu naseljenih kuća, i zbog toga je on ugrožavao lokalnu zajednicu i bezvrijednost ljudi u njoj i njegovim završetkom ta opasnost će biti otklonjena. I u ovoj godini na području općine Gračanica od zaostalih mina bit će očišćene značajne površine. Radi se uz rijeku Spreču, ali i na drugim mjestima. Evo danas smo na projektu Spreča Grabovac gdje je planirano deminiranje ukupne površine 6623 metra. Ovaj projekat će izvoditi tim za deminiranje Federalne kantonalne uprave civilne zaštite. Ja ovom prilikom u ime općinskog načelnika i svoje lično ime zahvaljujem se deminirima, kantonalnoj upravi civilne zaštite i Federalnoj upravi civilne zaštite koji su obezbijedili da se ovaj prostor očisti od mina i da se time zaštiti stanovništvo na ovim prostorima. Nadajmo se da će se intenzitet deminiranja i u ovoj godini održati bar na nivou prošle godine.